Stražnja ploča nudi više mogućnosti podešavanja. U zadanoj nasadnoj izvedbi stražnja ploča leži neposredno na stražnjoj strani korpusa. Kad je razmak postavljen na nulu, leđa u potpunosti pokrivaju ormarić. Taj razmak možete prilagoditi prema svojem dizajnu. Povećanjem razmaka stražnja ploča postaje manja za taj iznos, a smanjenjem razmaka postaje veća. Možete mijenjati i debljinu stražnje ploče, kako bi odgovarala specifikaciji materijala ili konstruktivnim zahtjevima. Postavke prepušta daju vam preciznu kontrolu nad time koliko leđa strše preko korpusa ili su umanjena na svakoj strani ormarića. S pozitivnim prepuštom stražnja ploča izlazi izvan dimenzija korpusa. S negativnim prepuštom stražnja ploča je manja od korpusa. To je osobito korisno kada imate unutarnje pregrade. Primjerice, ako polica dijeli ormarić na pola i želite da leđa pokrivaju samo gornji dio, odgovarajuće smanjite vrijednost gornjeg prepušta. Ako stražnju ploču potpuno uklonite, primijetit ćete da se bočne stranice automatski povećaju. U našem primjeru narastu sa 577 na 580 mm. To se događa jer se ovdje kontroliraju vanjske dimenzije ormarića, a ostali se elementi prilagođavaju kako bi ukupna veličina ostala ista. Radi profesionalnije završne obrade možete napraviti falc ili utor za uloženu stražnju ploču. Falc stvara stepenasto ulegnuće za leđa. Utor reže žlijeb u koji se stražnja ploča uvlači. Kod obje metode podešavate i uloženje, koliko daleko stražnja ploča ulazi u falc ili utor, te dubinu reza. Tako možete zadovoljiti precizne proizvodne specifikacije.